Općina Križ u protekle 2 mjeseca uložila gotovo 100.000 kuna u obnovu društvenog doma u Razljevu. Ovo je dom koji koristi i mjesno dobrovoljno vatrogasno društvo, a s obzirom da je riječ o državnim prvacima u sportskom vatrogastvu, obnova je bila i više nego nužna. Radovi su predvidjeli obnovu fasade i obnovu stolarije te uređenje pristupnog ulaza u samu garažu doma. Što reći, osim da je ovo kontinuitet i tendencija daljnjih ulaganja u mjesne odbore koji će biti još u narednim mjesecima, tako da evo na zadovoljstvo nas i stanovnika naselja Razljev imamo jedno novo uređeni dom. Ovo je samo jedan od projekata općine Križ, općine koja kontinuirano, sukladno mogućnostima i potrebama, ulaže u obnovu i sanaciju društvenih domova. Za sad se rade projektiranja i troškovnici na uređenju sanitarnih čvorova u nekoliko domova, na uređenju stropova sa novim elektroinstalacijama, govorimo o Maloj Hrastilnici, govorimo o Konšćanima, govorimo o Novoselcu, govorimo možda i o naselju Bunjani, tako da je to zaista iz proračuna značajna stavka gdje bi trebali na neki način sanirati i obnoviti društvene domove. Prioritet obnove su domovi u ruralnim dijelovima. Naime, oni su jedina mjesta okupljanja stanovnika, a koriste se i za potrebe dobrovoljnih vatrogasnih društava, ali i aktivnosti brojnih udruga.